Pa to morate njih pitati. Ja ono što sigurno znam da ćemo mi pobijediti, da ću ja ići na treći mandat. Je li ovo kršenje odredbi, odnosno upozorenja Ustavnog suda? Jučer ste bili tamo na presici sa predsjednikom Ustavnog suda Šeparovićem. Mislim da vam bio sasvim jasan. Ne treba tu neko veliko znanje da se to razumije. A bi li mogao SDP možda namjerno iscenirati to da se poništi izborni proces? Mislim da ono jedino što treba je napraviti je spomenuti ime Zorana Milanovića u slučaju da ajmo reći da procijene da gube izbore. Dobro, znači idemo ovako. Mi smo pobijedili Milanovića 2016. Pobijedili smo Bernardića tada kao čelnika SDP-a 2020. Grbin se nije niti usudio doći u utakmicu 2024. Ovaj se želi vratiti, izgubit će. To vam je rezime. Dakle, taj svojevrsni očajnički pokušaj prije svega lijeve oporbe, sjetite se onog lupetanja i uništavanja inventara u Hrvatskom saboru kad sam podnosio izvješće o radu vlade, u listopadu vam je pokazao smjer kojim će on ići. To je kaos, agresija, divljaštvo, primitivizam, prostakluk. On je rodonačelnik te politike, onda ovi mali to prepisuju. I tu je ta ogromna razlika između nas i njih, onoga što mi za Hrvatsku činimo već godinama, što smo učinili za građane, što smo učinili za gospodarstvo, što smo učinili za našu međunarodnu afirmaciju, što smo u konačnici učinili za obnovu Zagreba i Banovine. Jučer smo bili i u Sisačko-moslavačkoj županiji. Mislim da su razlike toliko velike da ne znam kome bi palo na pamet vratiti se na vremena zaista nikakvih rezultata njihove vlade u razdoblju 2011. i 2015. usporedbi sa svim ovim što smo mi učinili sada i što smo jasno na izvještajnom saboru u nedjelju ponudili kao viziju Hrvatske do 2028. a to znači doći na prosječnu razvijenost od 80% na razini Europske unije, to znači povećati plaće na 1600 eura neto, povećati minimalac na bruto 1250 eura, povećati dodatno značajno mirovine, dignuti investicijski kreditni rejting na razinu koja počinje sa slovom A, nastaviti ulagati u praktički 100% povećanje zbrinjavanja otpada, dakle sa sadašnjih 30 i nešto na skoro 70% i naravno ulaganja u sve infrastrukturne projekte od cestovne povezanosti Ploča i Dubrovnika pa do dovršetka ovih cesta koji idu od Varaždina preko Ivanca, Lepoglave do Krapine, od Križevaca do Koprivnice, od Farkaševca do Bjelovara i Virovitice, srijemske transverzale, obilaznice Splita, Križišća, Žute Lokve, dovršetka, evo vidite, ovo ljeto će se otvoriti druga cijev tunela Učka, dovršit će se Istarski Ipsilon, Pelješki most je tu. Mi praktički nemamo točku na kojoj bi vidjeli da smo nešto zaboravili. Sve što smo mogli učiniti smo napravili. Ako je bilo nekih pogrešaka, njih smo ispravljali, a ovo što je ostalo pred nama ćemo sa jednakim entuzijazmom, trudom, ozbiljnošću i odgovornošću pred hrvatskim narodom činiti i dalje. I to na način koji je civiliziran, koji je kulturan, koji je razborit, koji je koristan i mudar za Hrvatsku, kao što smo u konačnici i naše vanjsko-političke ciljeve baš takvim pristupom ostvarivali, a ne suprotnim. Evo vidjet ćete u četvrtak i petak kada odem pa se vratim iz Brisla sa Europskog vijeća, onda ćemo doći sa odlukom o otvorenim pregovorima sa Bosnom i Hercegovinom i to pristupnim strateškim ciljem koji smo si postavili. Da se ponašamo drugčije, to ne bi uspjeli. Što kažete na kritiku?